Bog ljudi, ja sam Toni i pokazat ću vam kako permutirati kockice zadnjeg sloja u 2 koraka ili ti tulip PLL. Metoda se, kako ime kaže, odradi iz 2 koraka. Prvo posložimo kutne kockice, onda kocka izgleda ovako nekako, znači sa kutnima složenima. I poslije toga složimo rubne kockice, nakon čega je kocka složena i izgleda ovako. Postoje 3 slučaja koji se mogu pojaviti za kutne kockice i ovisno o njima izvodimo određene algoritme. Prvi slučaj je da su 2 kockice pravilno složene, to izgleda ovako nekako, znači ova i ova su jedna pored druge, što i moraju biti, dok s druge strane imamo 2 kockice koje su obrnuto okrenute i u tom slučaju izvodimo idući algoritam koji će biti ispisan na ekranu. Dakle, postavimo ove kockice koje su složene iza, rotiramo kocku od sebe i izvedemo algoritam. I tada dobivamo da su sve kockice dobro složene, kutne. Drugi slučaj je da nijedna kockica nije dobro složena, dakle ove dvije nisu dobre, ove dvije nisu dobre, ove dvije i isto tako i ove dvije. U tom slučaju držimo kocku bilo kako, bitno da je žuta gore, izvedemo idući algoritam. I dobivamo da su kutne složene sve. Treći slučaj je da su odmah sve kockice kutne dobro složene i tada odmah se prebacujemo na slaganje rubnih kockica. Kad slažemo rubne kockice možemo naletiti na 4 moguće situacije koje možemo podijeliti u 2 skupine, od kojih je jedna da imamo složenu jednu stranicu i 3 kockice koje nisu složene, a druga skupina je kad nemamo ni jednu stranicu složenu, odnosno sve kockice su dakle na krivom mjestu. Sad prvo ćemo razmatrati ovu skupinu kad imamo jednu stranicu složenu. Imat ćemo 2 situacije. Dakle, prva situacija je kad u obje situacije stavljamo ovu stranicu koja je složena iza i onda gledamo gdje mora doći ova lijeva kockica. U slučaju da lijeva kockica mora doći na desnu stranu, izvodimo idući algoritam. A u slučaju da lijeva kockica mora doći na prednju stranu, izvodimo drugi algoritam. To je dakle što se tiče prve skupine. Druga skupina je kad nemamo ni jednu stranicu složenu. I sad možemo imati 2 situacije kad ove 2 kockice moraju se međusobno zamijeniti i ove 2 međusobno. Dakle, ovdje imamo zelenu koja mora doći ovdje, a ovdje imamo plavu koja mora doći ovdje i tako isto sa ovom narančastom i crvenom. Dakle, ako to dobijemo, izvodimo idući algoritam. I druga situacija je kada moramo zamijeniti prednju i desnu kockicu i zadnju i lijevu kockicu. Tada izvodimo idući algoritam. Mogu još sporije, znači to je to.